Franjevački samostan i crkva Presvetog Trojstva iz 18. stoljeća biser su kulturne arhitekture Slavonskog Broda, turistička atrakcija, a za Brođane mjesto spokoja, mira i duhovne obnove. Vrijedni spomenik kulture u obnovi je više od 20 desetljeća. Lijepo je da se brinemo za ono što su naši preci, prije fratri prvi ovdje počeli graditi uz pomoć puka naroda ovdje iz ove Slavonske Posavine, napravili da to zdušno i održavamo, a tu je i tako duša našega grada. Jako puno ljudi k nama dolazi. No godine čine svoje. Dio po dio samostan prolazi temeljitu obnovu ponajviše sredstvima Ministarstva kulture. Prošle godine smo kao najveći dio posla za plan uzeli obnovu krovišta, jer krovište samostana već je stradalo i kod onih snjegova i kiša, ako se sjećate, pa smo morali imati hitnu intervenciju. I nabavili smo dio kvalitetnijeg crijepa, onaj crijep koji se za sanaciju ratnih šteta nakon Domovinskog rata postavljao nije bio kvalitete i evo sad nakon 20 godina počeo je se listati i loše kvalitete. Nabavili smo dio crijepa za prepokrivanje dijela krova crkve, odnosno dijela iznad svetišta. Krov nad santuarom, nad svetištem, postavljaju se skele. Nakon toga bismo išli dalje s krovom i u crkvi propovjedonica već se radi u Ludbregu na Velikom, ulaz u crkvu i vjerujem polako ćemo onda ići prema portalu crkve. Ministarstvo je shvatilo da je ovo vrijedan objekt kojega treba održavati. Na red tako ponovno dolazi pročelje crkve i samostana na kojem su danas vidljivi tragovi vlage. Također treba popraviti dio sokla, dio kamenog sokla koji je kroz vrijeme bio dijelom i popravljan betonom, neprimjereno saniran, i ulazno pročelje u dijelu crkve na trgu Svetog Trojstva koje se nije moglo popraviti sa drenažom i sa hidroizolacijom, tako da se vlaga opet popila, tako da ćemo ove godine najvjerojatnije popraviti i dio ulaznog pročelja samostana. Restaurira se unutrašnjost crkve i samostana, prvenstveno oltari i propovjedaonice. Propovjedaonica je na restauraciji, doće ovamo još ovaj glavni dio riješiti. Svi kipovi su u Ludbregu, tamo se rade i vjerujem da će to biti do polovice ove godine gotovo. Prošle godine smo ušli u kriptu i nakon nekog vremena i također smo uočili da možda nemamo sve podatke da li ima još koja kripta ili grobnica osim one koje se ulazi izvana, tako da ćemo napraviti to snimanje da vidimo da li još nešto postoji ispod poda samostanske crkve. Na red prema planu restauracije dolazi i samostanski zvonik. Naime, zvonik iz unutrašnje strane nedostaje mu jedna etaža, tako da smo radili program i projekt i snimak postojećeg stanja i prijedlog sanacije da bi se mogao doći do zvona. A vidljivi vanjski dijelovi, raskošni oltari, reprezentativni klaustar samo su dio vrijednosti koje krije ovaj samostan i crkva.